Svećenik otkrio katolicima. Oprez. Evo što se događa noću ako ne možeš spavati. Jeste li znali? Mučite nesanica, možda i sa razlogom. Fra Kevin Stale i Joyce, svećenik rimokatoličke nadbiskupe u Bostonu, isto je sve svjedočanstvo o jednom noćnom buđenju. Posvjedočio je kako ga anđeo čuvar probudio za djelovanje nakon što mu se mobitel nehotice prebacio na bešuma način rada. Te večeri bio dežuran za potrebe bolesnika u bolnici, a zalibi ga ako netko bio na umoru, trebao svećenika. Zaspao je baš u trenutku kad mu je mobitel ostao bez zvuka. Usred noći probudio sam se jako nemiran, pa sam hodao okolo. Pogledao sam na svoj mobitel i ugledao propušteni poziv od bolnice samo minutu ranije. Kriza izbjegnuta zahvaljujući mojem anđelu čuvaru, rekao je fra Kevin. A na njegovo svjedočanstvo javili su se brojni ljudi sa sličnim iskustvima. Svojevremeno analizirajući evanđelje, to je dio u kojem su apostoli zaspali unatoč tome što ih Isus pozvao da bdiju i mole, otac Lorenzo Monte Calvo od družbe otaca božanskog poziva je upozorio na sljedeće. Ako se osjećaš jako u vjeri, moli bdi, jer zli posebice noću može ući u tvoje srce i posijati sjeme smrti. Noćna molitva je jako važna za zadobiti snagu da istjeramo zloga iz polja naše duše. Kad te napadne nesanica, znači da te Gospodin zove na molitvu, po kojoj ćeš zadobiti snagu da zalopiš vrata đavolu pred nosom, da ne uđe i ne posije kukolj u polje tvoje duše. Moli i bdi. Također otac Lorenzo Monte Calvo preko stranice Sjeme piše sljedeće. U ono vrijeme iznese Isus narod u drugu prispodobu, kraljestvo i nebesko, kao kad čovjek posije dobro sjeme na svoj njivi. Dok su njegovi ljudi spavali, dođe njegov neprijatelj. Posije posred žita kukolj i ode. Kad usjev uzraste iz klasa, tad se pokaza i kukolj. Sluge pristupe domaćinu pa mu reknu. Gospodaru, nisi li ti dobro sjeme posio na svoj njivi? Odakle kukolj? On im odgovori. Neprijatelj, čovjek to učini. Na to mu sluge kažu, hoćeš li dakle da odemo pa da pokupimo, a on reče ne, da ne biste sabirući kukolj iščupali zajedno s njim pšenicu. Pustite neko oboje raste do žetve. U vrijeme žetve reče, ču žetocima. Pokupite najprije kukolj i svežite ga u snopove da se spali, a žito skupite u moju žitnicu. U svakoj se vjerskoj zajednici mogu pronaći dobro žito i kukolj. Kukolj predstavljaju oni članovi zajednice koji nisu ozbiljno bdjeli i molili. Te tako zli ušao njihovo srce je posijao sjemenja smrti. Koja je napast članova zajednica koji su vjerni riječi Božoj? Napast je ona da se iskorijeni kukolj života zajednice. Ako bi se palo upalo u napast, uzrupiralo bi se mjesto koje pripada samo Bogu, sucu ljudskog srca. Prostu prispodobu sve više razumijem odgovor koji je Papa Franjo dao novinaru na pitanje kakav je vaš odnos prema homoseksualcima. On mu odgovori, tko sam ja da im sudim? Papa Franjo nije rekao da oni ne čine ništa loše, već da će im Gospodin suditi. Papa se ne želi postaviti na mjesto Boga, jedinog suca osobne i opće povijesti. Kršćanin je pozvan suditi grijeh, ali ne i grešnika. Kršćani mi često kažu kako misle da su dobri. Oče, kad na televiziji vidim nekog oca ili majku koji je oduzeo dijete ili oduzeo život svom djetetu i učinio nešto loše svom djetetu, moje srce kipi velikom mržnjom. A ja nadodam, brate, i ti si zao. I mrže je teža grijeh. Satana stane u tvom srcu. Ne sudi, ne osuđuj, nego moli Gospodina da iz tvog srca iskorijeni kukolj mržnje. I moli za kriminalca da se obrati i živi u milosti. Ako se osjećaš jako u vjeri, moli bdi, jer zli posebice noću može ući u tvoje srce i posijati sjeme smrti.
Noćna molitva je jako važna za zadobiti snagu, da istjeramo zloga iz polja naše duše. Kad te napadne nesanica, to te Gospodin zove na molitvu, po kojoj ćeš zadobiti snagu da zalupiš vrata zlogu. Pred nosom mu zalupi vrata da ne uđe i ne posije kukolj u polje tvoje duše. Amen, aleluja. Također, jedan egzorcist je savjetovao ne idem na spavanje bez krunice u rukama. Demoni su me napadali, rekao je svećenik i egzorcist Stefan Rosetti. Pa sam zgrabio svoju krunicu i podigao je. Odmah su bili poništeni i pobjegli su. Krunica je moćno oružje, oni bježe. Krunica je oružje za ova vremena. Ne idi na spavanje bez krunice u rukama.